Novoizgrađeni hotel Vrata Bosne, koji se nalazi iznad zgrade srednjih škola u Velikoj Kladuši, otvorio je u subotu 10. septembra svoja vrata gostima. Izgradnja hotela u vlasništvu preduzeća H. Bošnjak trajala je 11 mjeseci, a njegovim službenim otvaranjem Velika Kladuša dobila je značajniju ponudu za posjetioce, ali i za lokalno stanovništvo. Hotel Vrata Bosne raspolaže sa 12 soba, urađenih po visokom standardu. Svaka soba opremljena je TV-om i internetom, a za sigurnost vaših stvari pobrinuće se ugrađeni sef. Posjetioci će biti u prilici da shodno svom ukusu mijenjaju i sobno osvjetljenje te zasebnu klimu. Sve sobe su opremljene vlastitim kupatilima. Vlasnici ističu da su ponosni što se nakon nepunih godinu dana mogu predstaviti sa jednim objektom vrhunske kvalitete koji do sada naš grad nije imao. Gradnja objekta trajala je 11 mjeseci i nakon nepunih godinu dana ponosni smo što danas možemo otvoriti svoja vrata, vrata Bosne. Velika Kladuša do sada nije imala ovakav tip objekta. Garantiramo ugodan boravak u prostorijama istog i raspolažemo sa 12 smještajnih jedinica. Nudimo usluge maloprodaje u sklopu poslovnog objekta, djeluje restoran gdje možete u ugodnom ambijentu pronaći svoj kutak za sve i naša vrata su vam uvijek otvorena. Hotel Vrata Bosne nudi odličan ambijent za kratak predah i dnevno opuštanje, poslovni sastanak ili ugodno druženje u restoranu gdje vas očekuje bogata ponuda jela i pića. Posjeduje moderno uređene i dobro opremljene sobe za noćenje. U sklopu hotela djeluje i supermarket H. Bošnjak u kojem možete pronaći prehrambene, mesne i higijenske proizvode. Management hotela Vrata Bosne poručuje da će Vrata Bosne za posjetioce biti uvijek širom otvorena.